Dobar dan, dobro večer, dobrodošli evo za posjetitelje Močvare večeras na programu prva live događanje nakon pandemije, nakon korona virusa, tribina u zajedničkoj organizaciji Turbo tribine i Vrela zvuka, znači dva močvarna programa, tribina pod nazivom Tradicijska glazba Hrvatske i njen prijem u zapadnom svijetu. Evo, samo prije nego što nešto kaže još o tribini i predstavim goste, moram samo reći da se tribina odvija u sklopu projekta Korak dalje prema uključivoj kulturi kojeg je financirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Evo da najavim današnje goste, znači prije svega tu je Dunja Knebl, poznata naša glazbenica, dobro večer. Mojca Piškor, jesam novo pogodio naglasak, nisam, Piškor, Mojca Piškor, ja iz Dubrovnika sam oprostite na naglasima, docentica za etnomuzikološke predmete na Muzičkoj akademiji Zagreb. Nenad Kovačić, glazbenik i voditelj radionica tradicijske glazbe. Te Dunja Bahtjarević, također glazbenica i voditeljica radionica tradicijske glazbe. S nama je online trebala biti i Anđela Galić iz Kamičak etno festivala, međutim imali smo nekih malih tehničkih problema pa nismo bili u stanju omogućiti da Anđela bude s nama online cijelo vrijeme, ali snimili smo jedan intervju 10-minutni s njom o Kamičak etno festivalu, pa ćemo eto u nekom trenutku tijekom tribine to pustiti da se upoznamo i sa Kamičkom. Što se tiče znači, same tribine, ideja je da malo popričamo o trenutnoj situaciji tradicijske glazbe, odnosno world musica u Hrvatskoj, što se točno događa, kakva je situacija, kakva je podrška i što se događa sa prijemom, kakav je prijem naših izvođača u van granica, prije svega u zapadnom svijetu. Evo prije nego što krenem na naše goste, ovako, jedan nekakav dojam da world music scena u Hrvatskoj, usudio bi se reći, nikad nije jača nego što je sada bila, barem što se tiče izvođača. U zadnjih nekoliko godina stvarno imamo, usudio bi se reći, 10-15 aktivnih izvođača. Pojavljuju se neki novi bendovi, neki stari, nazovimo ih bez uvrede Dunja, veteranima, izdavaju nove sjajne albume. Događa se nešto zanimljivo na tom diskografskom planu, međutim, s druge strane postoji jedan barem dojam, moj osobni, a eto vidjet ćemo i gostiju i vas svih ako neko bude imao kasnije pitanja, da je ipak ta scena nedovoljno zastupljena i medijski i nedovoljno institucionalno potporna, pomognuta, pa vidjet ćemo evo, otvorit ćemo neka pitanja večeras, pa vidjet ćemo, možda ćemo naći odgovore, a možda ćemo ih naći neki drugi put. Evo, ja bih večeras počeo sa Dunjom Knebl, znači našom glazbenicom koja je praktični od početka od stvaranja tradicijske scene world musica u Hrvatskoj prisutna. U jednom trenutku Dunja je ipak sve to izgledalo nekako puno bolje. Bili smo prisutni na raznim najvažnijim festivalima zajedno kao Hrvatska, Vomex. Na Vomexu smo bili, na kojima nema već nekoliko kompilacija napravljeno, barem za Vomex, tako ću reći. Sada čak nema ni toga. Možeš li nam ti reći nešto, dojam, kakva je sada situacija, je li prije bilo bolje i je li ova moja tvrdnja da je trenutno što se tiče scene, što se tiče broja glazbenika, nikad bolje, jesam li u pravu ili nisam? Dobro večer svima. Evo, ja se slažem da je stvarno u ovom trenutku fantastična situacija i po broju nas koji izvodimo glazbu, ali i nevjerojatan broj albuma koji je izašao u proteklih mjesec, dva. To, ja mislim, nije nikad bilo. Uvijek je bio problem da se nađe najmanje 5 albuma za porin, jer to je minimum koji se mora snimiti tijekom godine kako bi opstala kategorija. Evo, mi sad na početku godine imamo već
Ja sad i ne znam koliko, ali evo ja ću nabrojati ono što znam. Znači, Ogen je napravio novi album, Lidija Bajuk izdala je koncertni album, zatim najnevjerojatniji album koji sam slušala, a možda i proteklih godina, to je Adam Semijalac, Tanac Črnoga Vraga. Ne znam, ako niste čuli, potražite na Bandcampu. To je nešto najautentičnije iz ovih krajeva, a spojeno sa ipak nekakvim modernim pristupom. Zatim Afion, koji izdaje prvi put nakon dugo vremena, i evo moj bend Kololira i ja. Znači, to je sve u zadnjih mjesec dana. Ne znam da li sam nekog propustila, ne bi se čudila. Kako smo zastupljeni vani, to možda svatko od nas može reći pojedinačno. Ja se ne bih usudila reći onako općenito za sve, jer možda i ne znam, ali definitivno premalo, i to će se svi složiti. Kako dospjeti izvan granica Hrvatske? To je jako teško pitanje, ali ja bih možda kasnije, kad i drugi nešto kažu na ovu temu, pa onda da se vratimo na tu problematiku, što bismo mogli još napraviti da budemo zastupljeni vani. Da li je bilo prije bolje? Evo, ti si, Emire, rekao, bili smo na Vomexu sa kompilacijama. To nije dovoljno, jer ja ne znam koji su kasnije rezultati toga. To je ono što nemamo feedback. Ali definitivno trebamo učiniti više. Evo, za sada. Evo, nastavit ću sa Mojicom. Evo, Mojica, kao ti si također pratila dosta dugo našu tu world music scenu i napisala si nekoliko znanstvenih radova vezano, eto, recimo, otočki rock je bila tvoja tema. U jednom trenutku se je izgledalo kako se sve nešto razvija, postali su izdavači koji su to sve pratili. Šta se dogodilo? Da je, mislim, dojam je stvarno da takvih izvođača ima jako malo u tim velikim medijima, ali evo i izdavački. Evo, Dunja je nabrojala sve ova nova izdanja, osim Afiona za Aquarius Sekocija, tako ako se ne varam. Sve ostalo su sami izdati albumi, znači nema čak ni podrške od ovih naših, ajmo ih nazvat, velikih diskografskih kuća. Imaš neki objašnjenje šta se dogodilo ili je to sve slučajno? Pa ne znam, ja bih možda rekla da stvari uvijek idu u nekakvim valovima i da od 94. kad je stvar zapravo krenula s Dunjom i Legenom, da je to bio neki poticaj ljudima da razmišljaju uopće o takvom načinu odnosa prema tradiciji, to je nekoj slobodi kreativnoj koju si možemo dopustiti da bi tu tradiciju na neki način interpretirali onako da ona bude točna sa nekim sadašnjim iskustvima. Ja mislim da je da ne možemo samo razmišljati o world music ili etno, jer ako gledamo u globalu, diskografska industrija, to je zapravo užasno malo u postocima i uvijek je bilo malo. Ja sam to je bilo negdje 2000-ih godina, jako intenzivno pratila stvari. Rekla bih da je to bilo neko vrijeme buma world musica u Hrvatskoj, znači sa velikim imenima world music scene koji su dolazili, sa programima multikulture i stvarima koje su se događale, recimo u velikim koncertnim dvoranama, kao što je dvorana Lisinski, u kojoj ste recimo za koncert, ne znam, Cezari Evore morali izdvojiti recimo 600 kuna. Meni se u tom trenutku činilo da je to jednostavno previše za tu glazbu i da to toj glazbi na neki način i ne odgovara. Po meni je to glazba ovakvih klubskih prostora. U tom smislu, ja mislim, iluzorno očekivati da je to neka ogromna scena, kao što je iluzorno očekivati da će u tim nekim skroz smanjenim gabaritima u kojima uopće diskografske kuće danas ulažu, u nekakve male bendove, moguće biti očekivati da će puno više toga biti. Ja mislim, nažalost, sami izdati možda neka budućnost i nove neke platforme jesu neki način da se ta glazba ipak čuje. Mislim da je problem
Sasvim sigurno, ako gledamo i države u našem okruženju, možda u nekakvoj institucionalnoj potpori u smislu Ministarstva kulture, prepoznavanja etno glazbe kao nečega što je sasvim odvojeno od tradicijske glazbe. Mi tu stvar vodimo na dva kolosijeka. S jedne strane imamo kulturno-umjetničke društva i to se financira kroz jedne izvore financiranja. Ovo je isto nekakva nova prerada tradicije, kad bi mi to promatrali kao nekakav kontinuitet, onda bi tu možda bilo i negdje bi se ona i ojačala. Recimo, ja sam nedavno gledala, recimo u Srbiji, oni čak imaju instituciju koja se bavi world musicom, ali unutra nisu samo etnoglazbenici, nego i tradicijski svirači koji tamo imaju vjerojatno puno veću publiku nego kod nas. Tako da mislim da je to na neki način problem. Da, evo, dotakla se jedne pitanja, mislio sam to kasnije, evo kad se već krenula. Zanimljiv je odnos i prema tradicijskoj glazbi, odnosno vamo reći samo nazvat etno, kako si ti rekla, za sve ove izvođače koje obuhvaćamo. Ja volim world music izraz, ali eto sve to na isti dođe. Ali spomenula si to da ima jedna linija tih kulturno-umjetničkih društava i svega skupa, a da ovi ljudi koji se bave etnom, u biti što se tiče tih niša, nemaju baš svoju nišu u tim institucijama, institucionalnu potporu, ali čini mi se da je tako i kod medija. Jer dosta teško, evo ne znam, Dunjak Nebul, evo, ovi svi izvođači koje je Dunja nabrojala malo prije tih pet albuma, rijetko koga ćemo uopće čuti mimo, ne znam, Radio Studenta, Hrvatskog radija, drugog programa i tih par specijaliziranih emisija, tu nema niko od ništa. Zbog čega je takav naš odnos, recimo Hrvatske kao mlade države, mi smo uvijek furali te klape i tamburice i samo smo se na tome zadržali, a gdje, šta je bilo s ostalim? To ne, ja ne znam. Ja iz perspektive glazbenika koji su to probali drugačiji način čitati od 90-ih, to bi možda Dunja najbolje znala koliko su se otvarale stvari. Jer meni je zanimljivo u tom smislu Dunja, ne samo zato jer je doista bila i dan danas je jedna osoba koja mislim na najbolji mogući način podržava mlade glazbenike, ali i zato jer se i usudila, ja bih rekla, na neki način zakoračiti u ovaj teritorij koji je uvijek nekako ono pod paskom tiho koji znaju šta je izvorna glazba, šta je autentična kultura. Dunja je nastupila, ako se ja sjećam, čak nekoliko puta, recimo na smotri Međimurske popevke u Nedelišću. Znači, to je ono, u Međimurju, za Međimursku popevku, to je najvažnija stvar, tu se jako pazi na izvornost izvedbe. I to ona je uspjela probiti, ja mislim da postoje. Ali recimo, ja ne bih rekla da nemamo to. Mi recimo imamo, na primjer, u Krijezu su dva muzičara koja na neki način spajaju to, jer ja mislim da bi mogli govoriti o mladim glazbenicima koji su se s tom tradicijom odrasli na neki način i onda se oslobodili od tog okova izvornog izvođenja i zapravo probali si otvoriti prostor za neku kreativnost. Po meni je možda najbolji primjer toga Goran Farkaš, znači koji ima tu pobudbinu i sudjelovanja u kulturno-umjetničkom društvu, ali i ovog sasvim suvremenog i osobnog izrečaja. Ili recimo, ne znam, Ivo Letunić ili Andor Beck, znači ljudi koji jesu odrasli sa tom tradicijom, ali opet su se našli i u bendovima. A s druge strane imamo ono jako velik broj mladih glazbenika koji to na neki način otkrivaju. Možda i zahvaljujući tome da se 2000-ih dogodio taj boom world musica i da su 90-ih postojali ovi bendovi i da se ta stvar na neki način otvorila kao, ok, možemo ih za tim posegnuti. Znači, tu bi da ja vidim tu nekakvu razliku koja se onda čuje i u tim onda osobnim interpretacijama. Ali na razini institucionalnoga, da, mislim, zato jer se ovaj način prerade tradicije, makar preradu tradicije imamo i u kulturno-umjetničkim društvima, to su uvijek nekakve koreografije, nekakvi prikazi na sceni, ali ovaj način je bitno obilježen s tim svojim urbanim porijeklom. I on je uvijek negdje išao uz alternativnu scenu, uz klubsku muziku, uz urbanu glazbu. I kao takav se mora preklopiti, ja mislim, na nekakve uvjete financiranja, odnosno mjesta na kojima se financira ta kultura. Svi smo ono bolno svjesni koliko se taj bazen smanjuje, znači iz godine u godinu. Ja mislim da, recimo,
neka idealna zemlja u tom smislu bi ja rekla bi bila Finska, znači koja ima to i na razini ono akademskog obrazovanja i na razini nekakve žive scene i na razini ono tradicionalnih izvođača koji to baštine, znači gdje je to jedno bez drugoga zapravo ne ide. Kod nas još uvijek koda ta ravna crta negdje postoji. Evo, Nenade, ti si, amo, ako ćemo po nekakvim generacijama etnomuzičara, ti si druga generacija, nisi svirao onim prvim bendovima, ali Afion, ja moram reći, bio taj početkom 2000-ih, jel tako, točno ste krenuli. Napravili ste nekakav, amo ga reći, uspjeh, barem u našim okvirima. Kako si ti, eto, recimo, uopće, jel tebi pomoglo što su postojali ovi prije etno izvođači, da se uopće upoznaš takvom muzikom i recimo taj dio priče kad ste tek počinjali, jeste li je li postojala potpora neka institucionalna ili diskografska? Kako je to bilo? Pa sigurno jednim dijelom jesam upoznat sa tradicijskom glazbom kroz suvremene tada izvođače, prvenstveno kroz Legen i Kries, Legen pa onda Kries. I svakako ću se isto tako zahvaliti Dunji, koja je tada bila velika potpora i u ovaj opskrbljavanju materijala, repertoara, davanja savjeta i u organiziranju puno ovaj, zajedničkih nastupa gdje smo nekad članovi benda pratili Dunju, nekad smo imali zajedničke koncerte. Hvala Dunja, ovako javno još jednom. Hvala vama. I ovaj, ali dobro, ja sam imao još jednu pozadinu, jer sam jako klinac. Moj prvi susret sa tradicijskom glazbom je bio zapravo sudjelovanje u kulturno-umjetničkom društvu ono, kroz cijelu osnovnu školu. I onda kad sam osnovao prvi rock band Antenat, nije bilo cool u isto vrijeme plesat folklor i ovaj, bit rock zvijezda, pa sam to ovaj, presto radit, ali je tu svakako ostao iz tog vremena, vučem sigurno interes prema tome, jer sam onda kasnije upisao etnologiju, na kojoj nažalost u glazbi je bilo vrlo, vrlo malo toga. Tako da je neki spoj moje osobne neke prošlosti i onda susreta sa tadašnjim izvođačima. Hoću reći da, mislim, ono što je bila Afionova neka prednost, ako što je opet se tiče samog tadašnjeg vremenskog konteksta, da se moglo tada stvarno svirat svugdje. To je bilo ono početak 2000-ih, neko još, kada je bilo i puno institucionalnih potpora, općenito alternativnoj sceni po malim mjestima gdje su bili razni fondovi, ne znam, neka nizozemska fondacija je preko nečega kupila razglas u Vrbovcu, u Dubrovniku, u Križevcima. Dakle, ti si mogao imati turneju tada zaista po klubovima, ne samo u ljeto, ne? Hoću reći, ono, mislim, bila je puno življa scena, klubska scena. Danas se to svelo samo manje više na Zagreb, sporadično čak ono na Rijeku, Split. Sve se svelo samo na ljetne festivale i klubove u Zagrebu. Tako da je se to naravno odrazilo i na etno scenu kao i na sve druge žanrove. Ali hoću reći da mislim da je bilo bitno nama tada i da je to bio neki naš doprinos da smo, ovaj, ako pričamo o etno glazbi ili world musicu kao žanru, da ga stavimo bok uz bok bilo kojem drugom suvremenom žanru, pa tako da sviramo na festivalima zajedno sa punk bendovima, sa hardcore bendovima, sa rap bendovima, nemam pojma, s elektronikom. Tako da to da smo nekako ravnopravni i da se tako da se banalno izrazim, da i etno može biti cool. I onda da i time automatski, što mislim da je užasno bitno i kod izvođača, onda i kod publike, da se kroz tu muziku mogu identificirati. Jer ja osobno nekako pronalazim veliku inspiraciju u tradicijskoj glazbi ne samo hrvatske regije, nego i raznih drugih područja svijeta koja me zanimaju, jer pronalazim
za mene tradicijska glazba ima jako progresivnu notu i mogu se identificirati s njom nekad kroz priču u smislu priču o kojoj govori određena pjesma ili kroz način izvođenja, kroz zvuk i kroz ono činjenicu, ako zamisliš kada je to nastalo i koliko je to put doživjelo i koliko je zapravo to progresivno. Sva ono prljavoća etno glazbe, nesavršenost je ono što meni nekako, što mene tu jako, jako privlači. Evo Dunja, Nenad je rekao da je pokušao da zajedno sa Afijom i tijelo ta pričom da etno glazba bude cool, pa je li etno glazba mislim, cool? Malo sam iskarikirao, ali... Ne, razumijemo se, ali... Jako dobro si to iskarikirao. Još bliže. Je li etno glazba cool, to me pitaš. Najcool. Jel pitaš mene ili... Tebe. Pa ja se zapravo slažem s ovim kako je jako si lijepo opisao svoj doživljaj progresivnog aspekta tradicijske glazbe, odnosno world musica. Ne znam, ja nisam doživjela tu scenu početkom 2000-ih kad je... A je li sada etno cool? Pa, htjela sam samo reći da ovako kao mi zvuči jako bajkovito to kako je Nenad opisao. Ne bih rekla, mislim da nije baš cool. Mislim, kao nekim ljudima sigurno je, publike ima neke, nekima bude baš kao... Mislim, ljudi mene često pitaju kao kakvu muziku radim, onda kad ja objasnim, bude 50% kaže, a super, to je meni super, a 50% kao ono. Tako da ne znam, čudno. Pa mislim, prisutna si na sceni kao eto pjevačica nekoliko bendova, eto nažalost u Vrelu zvuka smo trebali imati ovih dana i tvoj novi projekt, ali odvodit ćemo malo. A i vodiš neke radionice, pa vidiš feedback ljudi. Kako... Publike uvijek ima, mislim, ima je. Ne bih rekla da je baš super cool, mislim da se neke stvari... mislim da, da neki projekti koji stapaju, koji možda više idu u nekom alternativnom, koji nisu toliko baš kao samo world music, nego možda neka mješavina s nečim malo. Naprimjer Mimika ili naprimjer Kres, to su cool bendovi. Kao, vidim da tu ima nekog feedbacka koji je ono pozitivan i entuzijastičan. Da. Evo lagani uvod, mislim lagani uvod, već smo, da smo toga potakli. Kažem, na početku sam rekao, s nama nije Anđela Galić, nismo uspjeli to izvesti tehnički, ali evo prije nego što nastavimo mi sa dotice nekih tema, već vidim po ovim uvodnim riječima, da će biti tu zanimljivo, pa ne prekidamo kasnije, kako je stvarno, znači, Anđela Galić ispred Kamičak etno festivala, jedne odlične nove inicijative, gdje su održali dva festivala i dva izdanja svog festivala u Sinju, što je fakat dosta ovako zanimljivo, i to je jedan od dva trenutno aktivna etno festivala u Hrvatskoj, oni i u Rijeci, kako se to zove, Porto etno festival. Zanimljivo opet vidjet, svi smo sloticali, Nenad je spomenuo i prijem u maloj zajednici, pa evo Anđelu sam snimio 10 minuta razgovora oko toga što je Kamičak i kako je Kamičak primljen u Sinju, pa eto, dosta zanimljivo čuti kako to izgleda. Ja moram još jedan put reći, znači, osim što je Kamičak odradio dva izdanja festivala i to drugo je dosta dobro prošlo, i prvo o problemima oko prvog će čuti u Anđelinom govoru, moram naglasiti da su oni uspjeli ući u jednu odličnu evropsku inicijativu Most, tako da će da su dobili nekakav izvor financiranja za sljedeće razdoblje, a i više će vam sve Anđela reći, pa evo, poslušajmo Anđelu, pa se onda vraćamo sa raspravom dalje. Pozdrav, Emire, prije svega tebi i svima koji su u Močvari večeras i koji će nas pratiti putem live streama. Pa evo,
Kamičak, da, kako si rekao, je mlad festival. Održava se tek 2 godine. A započe u biti kroz jedan projekt financiran iz fondova Europske unije. Riječ je o projektu koji se zove pod nazivom Sinj u sridu. I u biti to je jedan veliki projekt koji je još uvijek traje do 2020. godine. I u biti nekakav cilj je bila revitalizacija, obnova i ponovno vraćanje sadržaja u prostore grada koji su dosta značaj za nekakvu kulturnu baštinu. Stoga je fokus bio na prostoru tvrđave Kamića, koja je bila dosta u lošem stanju, na prostoru tvrđave Grad i na 3 povijesne ulice koje čine nekakvu samu jezgru grada Sinja. Tako da to je jedan projekt u kojem su sudjelovale u biti institucije u kulturi grada Sinja, kao i neki druge institucije. Tako da u tom trenu pokretanja projekta Kulturno-umjetničko središte Sinj je dobilo zadatak osmišljavanja u biti sadržaja za neku od tih lokacija. Nama se posebno učinila zanimljiva lokacija tvrđave Kamičak, koja je u toj fazi krenulo se u njezinu obnovu i mi smo razmišljali na koji način afirmirati taj prostor, na koji način ga približiti ljudima da on postane mjesto koje se koristi i koje ima svoju funkciju u smislu da je, mi smo više krenuli možda iz pozicije povjesničarki umjetnosti, mi smo razmišljali o afirmaciji materijalne i nematerijalne kulturne baštine. To je dosta zanimljiv spoj, zašto i zašto baš tu u Sinju, zato što vam inače Sinj grad koji živi i dosta drži do svoje tradicije. U tom smislu smo mi smatrali kako upravo ta lokacija i sama ta pozicija Sinja kao grada glazbe, ne znam koliko ste upoznati, ali mi imamo SARS festival koji se ove godine treba održati 18. godinu za redom. Mi imamo Gljevstok festival koji se održava već 10 godina za redom. Mi imamo ljetnu glazbenu školu klasične glazbe, imamo glazbenu školu Jakov Gotovac, imamo festival marijanske glazbe, imamo jaku tradiciju ove gradske glazbe. Tako da to su sve stavke u koje je ta nekakva tradicijska glazba ili imala jako nekakav značajan veliku važnost u biti za naš grad i kako u tom kontekstu razmišljajući kako povezati tu nekakvu tradicijsku glazbu, ali aspekte ojkanja i reranja koji su u ovom dijelu dosta bitni, smo nekako smatrali da je baš Sinj, baš ta lokacija, možda mjesto gdje se može afirmirati, gdje se može ukazati na poziciju Sinja kao mjesta koje štuje tradiciju, ali opet živi u nekoj, i kroz taj projekt smo željeli neku modernu varijantu, interpretaciju i to je bila savršena pozicija da se taj festival i u ovom obliku organizira. Prvu godinu moramo reći nekako, iako smo bili financirani putem tih europskih fondova, festival nije možda dosekao neki širi broj publike iz razloga. Tu smo se susreli sa prvim problemom, s obzirom da je sama obnova tvrđave Kamičak trajala puno duže nego što smo mi to zamislili i u trenutku održavanja festivala obnova nije bila završena. Tako smo morali naći alternativan prostor i u biti festival se onda održao u jednom dvorištu, ajmo tako reći, alkarskih dvora, što ruku na srce se pokazalo kao da nije bio dovoljno dobar da stvori nekakav ambijent i atmosferu koju smo mi željeli ostvariti. I na tom prvom festivalu u biti nismo niti imali veliki broj nekakvog
posjetitelja, najviše se radilo o lokalnom stanovništvu i taj prvi koncept je bio nešto drugačiji s obzirom da smo imali nekakav dnevni program. U tom dnevnom programu smo zastupili u biti, htjeli smo prikazati naše OPG proizvođače i što imamo u svom lokalnom kraju od lokalne proizvodnje, dok smo u večernjim satima se bazirali na glazbu, te smo ugostili tri benda. Imali smo tu taj prvi festival smo imali Cinkuše, Železiju i Imgelad iz Splita. Nakon te prve godine, u drugu godinu smo smatrali da, s obzirom da se tvrđava već i obnovila, te smo željeli da se sve to podigne na neku višu razinu. Odlučili smo se kako ćemo festival ove godine da se sastoji od dvije festivalske večeri, a da ćemo ovaj dnevni, jednostavno nismo zbog financijskog budžeta, nismo mogli sve uključiti, tako da smo se skoncentrirali na taj večernji program i to se pokazalo kao dosta dobro rješenje. I sad naravno, kao i svaki mladi festival, naravno da su financije uvijek nešto što nas dodatno ograničava. Ja sam te baš htio pitati sada, nakon što sam rekla sve to skupa i zanimljivo je to bilo čut, kakav je prijem, znači, Kamička u lokalnoj zajednici i u lokalnoj politici, što nas je dosta važno. Znači, kako ste sad, nakon dvije godine i ovaj drugi festival koji nisam bio, ali sam čuo od mnogih ljudi da je bio stvarno jako dobro organiziran, jako zanimljiv, kakav je sad prijem Kamička u lokalnoj zajednici, ali i kakvu podršku imate od lokalne vlasti? Pa moram svakako reći da od lokalne zajednice imamo jako veliku podršku i da u biti nakon drugog izdanja festivala da smo stvarno bili zaustavljani na ulici da bi nas ljudi pohvalili i rekli kako je bilo odlično. I već su i sami imali ideje za iduće godine koje bendove da pozovemo. Svi su bili jako, jako, jako zadovoljni. Tako da s te strane imamo jako veliku podršku i treba reći kako je došao i veliki broj ljudi. S obzirom da je riječ o prostoru koji nije fizički jako velik, ali bio je stvarno i jednu i drugu večer, bio je pun. Što se tiče ove druge strane pitanja vezano za potporu vlasti i to, mi je imamo dosta, ali naravno uvijek to može bolje i više. Imamo toliko što u biti grad i financira to u smislu da financira ustanovu koja se bavi organizacijom tog festivala, što je Kulturno-umjetničko središte. U biti mi na godišnjoj razini dobivamo iznos financija koji je za naše programske djelatnosti. Sad, u tom kontekstu mi kad potrošimo na plaće djelatnika, na izložbene djelatnosti kojima se bavimo, na ostale eventove, ono što ostane u biti ide za Kamičak etno festival. Nekad je teško u biti objasniti možda vlastima da shvate koliko financija u biti treba da se organizira jedan ozbiljan event. Tako da s te strane moram reći da imamo njihovu potporu i u vidu infrastrukture, u vidu korištenja tog prostora, u vidu korištenja ljudstva, odnosno tehničke podrške ljudi koji su zaposleni u gradu, tako da s te strane imamo, ali uvijek je naravno moramo se aplicirati na druge natječaje, na natječaje Splitsko-dalmatinske županije, na natječaje turističkih zajednica i na sve one druge koji nude financijsku potporu ovakvim festivalima i bez toga u biti mi se ne bi uspjeli financirati, tako da na više strana nam je potrebna ta pomoć. Evo, jedno od pitanja kojim se bavimo danas na tribini ovdje je nedostatak tih u nekim barem lokalnim, nekim programskim budžetima, baš smjera gdje bi se mogao prijaviti jedan festival, vam reći, world music, odnosno tradicijske glazbe, kako hoćemo koristiti. Evo, konkretan primjer, mi sa našim programom u Močvari smo jako teško uopće pronašli programsku liniju u gradu Zagrebu gdje bi mi mogli uopće
aplicirati sa programom Vrelo zvuka. Pa me zanima imati, jeste li ti osobno i jeste li vi primijetili takvu situaciju kada ste se prijavljivali na neke programske linije, barem što se tiče hrvatskih okvira? Pa ovako, nekako s obzirom da je festival pokrenut u tom nekakvom smjeru brendiranja turističkog i promidžbe kulturne baštine, mi smo u biti dosta i u tom smjeru se mogli prijavljivati na programe, što nam je dodatno olakšalo. I zato smo se i prijavljivali u biti na natječaje od turističke zajednice i od Splitsko-dalmatinske županije, ali van toga nekih drugih programa u pravu si i van toga nema koji su možda specifični, koji bi trebali biti za taj program. Tako da, evo... Kao da se ne želimo našu tradiciju razvijati, odnosno pospješivati sad tu tradicijom iz drugih država. Tako, pa to je tako nekako, kad se gleda općenito, čini mi se da se jako malo prostora i financija ulaže u kulturu, onda pogotovo u neke još neke manje aspekte njene promidžbe, valorizacije i interpretacije u nekim na suvremen način, tako da čini mi se da je to nekako evo, slučaj na lokalnoj na razini, ali očito i generalno, tako da kažem, nemamo baš možda još uvijek razvijene neke sisteme da ih, ali evo, ovo je prvi pokušaj da i dođemo do njih da se razvijaju i da eto, svi zajedno razmišljamo o tome. Da, ali evo, Kamičak je uspio upasti u jednu sjajnu programsku liniju Europske unije, zapravo europski program koji vode ljudi iz Mađarske zajedno se uradi sa raznim državama. Riječ je o Mostu, Kamičak i Vrelo zvuka. Eto, naša dva programa su ušla unutra. Koliko vam to znači da ste prepoznati iako mladi već od strane takvog europskog projekta? Tu nije čak ni nekakav veliki budžet u pitanju, veća je stvar uopće razmjenjivanje uloga i sve ostalo što taj Most donosi. Tako je. Moram reći da smo stvarno se ugodno iznenadili kad smo vidjeli da smo upali u taj program, jer riječ je o stvarno jako mladom festivalu i u biti je samo u biti nekako je, ali je u zadnjem svoj izdanju podigao visoko, čini mi se, tu ljestvicu kvalitete i eto, mi smo se aplicirali, pokušali i eto, upali u taj program i stvarno nam je to velika podrška. Smatramo da će nam dosta pomoć u tom umrežavanju i povezivanju u biti sa drugim ljudima koji su i festivalima koji su na istoj liniji kao i mi. Naravno, dobro, financijska potpora nije velika, ali svakako puno znači nama i financiranje jednog benda, tako da će nam i to puno olakšati organizaciju, a posebno nas veseli ta nekakva mogućnost daljne edukacije ljudi iz našeg tima koji nisu usko vezani uz ove teme i koji su se, mi smo biti kulturni djelatnici koji se više bavimo nekakvim izložbenim djelatnostima, tako da ovo nam je svakako dobro da se educiramo na tu temu i što će se svakako onda osjetiti i u organizaciji našeg festivala. Evo ga, bila je to Anđela Galić, znači Kamičak etno festival, još jedan put Anđela, ako nas gledaš, pozdrav još jednom. Žao mi je što nismo uspjeli to izvesti da budeš s nama i uživali. Saznali smo nešto o Kamičku, ovako dosta jedan zanimljiv festival. Dunja, dok smo slušali Anđelu, rekla si da želiš nešto reći o Kamičku, tamo si nastupala, pa da čujem. Ma, samo sam htjela reći da mi Kamičak i takvi festivali općenito, mislim, nije da ih ima puno, ali da mi daju nekakvu nadu da se i u malim gradovima može nešto događati i da mi možemo ići svirati u male gradove, što barem tako. A drugo što sam htjela reći da je taj format koncerta na Tvrđavi stvarno, mislim da taj, jer etno, odnosno world music ima taj transgeneracijski neki potencijal da se ta muzika svidi i stvarno i klincima i starcima. Od 7 do 77. Od 7 do 77.
I onda baš tako kao koncert u sred grada na tvrđavi na koji će doći zaista ljudi svih generacija. Meni je to prekrasno, stvarno mi je ono, jako mi je drago da smo nastupali tamo. Hvala. da, to sam htjela. Evo, ja ću sad dalje cinkati ove ljude, ovo što smo pričali dok je Anđela. Mojica, ti si rekla da se etno i treba vratiti u male gradove, pa kad sam spominjao, pa zbog čega treba doći u manje gradove? Jer misliš da je prednost organizirati tako nešto u manjim gradovima nego u, recimo, Zagrebu, Rijeci, Splitu i zašto? Pa ne znam, meni se čini da... To si mi sad cinkla što sam ti rekla, jel da? Pa da, mislim da je možda za nekakve manje sredine to možda i interesantnije, možda neka mjesta u kojima se puno stvari ne događa. I to možda nije, i možda nije vrijeme turneja samo ljetino vrijeme. Znači, tu otoci kao tako kakvi jesu da jesu, mogu vas lijepo dočekati, mogu baš i ne lijepo dočekati, ali mislim da se u suradnji sa nekim manjim zajednicama možda. I ja se sjećam, meni recimo bilo fascinantno kada je Dario Marušić pričao kad su oni 80-ih godina sa Istra Novom. I ja mislim da to je jedan jako dobar meni se barem sviđa za to, jer je on, njihov pristup je bilo i istraživanje, znači i da su gledali arhivsku građu, što je Dunja radila 90-ih, znam, u institutu, pa i Mojmir, znači dolazilo se, gledalo se te neke stare stvari koje postoje u arhivi zabilježene. S druge strane, su znači očito potaknuti tim folk revivalom koji se događa tada u Europi, naročito u Francuskoj, gradili nekako svoju priču, ali su neke dijelove repertoara koji su bili zapravo i zanemareni u tom javnom prikazivanju folklora, oni iznijeli na neki način van, u okvirima ono, diskografske produkcije koja je bila dijelom tretirana kao popularno glazbena, znači njezina margina, ali ipak ne u ovom dijelu koji je samo za tradicijsku glazbu bio zadužen, ali da su oni paralelno znači odlazili sami na istraživanje na teren i ulazili ono po Istri u konobe, oštarije i radili jam sessione sa ljudima koji su se tamo našli. Ja mislim da je to neki način da se stvar proširi, jer ako se jedino i isključivo fokusiramo na gradove, onda i nemoguće očekivati da postoji nekakva mreža podrške mene. Zato sam to rekla. Dobro, nešto više cinkati. Dunja, Anđela je spomenula u ovom mini razgovoru kako se oni dosta financiraju, amo se dotaknu tog financiranja, spomenuli smo ga već, a mislim da je ta institucionalna potpora dosta važna, da se oni dosta financiraju od turističkih zajednica, imaju neku podršku vlasti, ali da spomenula Anđela da je njen dojam da ipak nedostaje pravih programskih programa za ovakav vid glazbe. Kako već godinama, desetljećima možemo reći, to već radite, sigurno ste se susretali sa tim natječajima, s tim pokušajima financiranja. Kakva su vaše iskustva s time? Pa općenito mislim da zapravo je jako teško boriti se protiv ustaljenog sistema. Taj sistem je, nažalost, kod nas da se najviše podupiru oni koji su već u džiru, odnosno imaju uspjeh. Odnosno komercijalizacija svega. A s obzirom da smo mi ovdje prisutni, oni koji spadamo u nekomercijalne bendove, izvođače, muzičare, onda nas se zapostavlja zapravo na svim razinama i mislim da bi mi imali više publike i bilo bi više zainteresiranih ljudi kada bi uopće naša glazba doprla do njih. Znači, kao prvo, fali ta medijska glazbena potpora da se naša glazba može čuti i malo šire, a ne samo u specijaliziranim programima. Dakle, tu bi onda, ja sad idem na to, ponuda i potražnja, što je nažalost ipak bitno i za entuzijaste, jer novac se mora od nekud stvoriti. Kako bi mi sada iz ovog nekakvog zapravo i nehaja prema svemu ovom što radi dosta mladih ljudi,
kako bi se to preokrenulo, ja ne znam ono jednu formulu. Znam da jednostavno bi svi mi koji smo toliko zaljubljeni u to što radimo i to što slušamo i što volimo svirati, zvoriti, mi bi trebali svi poraditi služeći se danas dostupnim alatima. A mislim da to svi mi ne činimo dovoljno. Ja nastojim, ali evo kao netko iz doista najstarije generacije, ponosno mogu reći da sad imam 74 godine, ali ja sam shvatila da je današnje vrijeme vrijeme kada je najbitnije do it yourself. Odnosno, educirati se da svašta možemo sami. Zašto ja sad ciljam na nešto što je svima vama sasvim normalno, uobičajeno? Zato što u moje vrijeme, kad sam ja počela, počela sam jako kasno, sa 47 godina, tada, znači, to nije tako davno, prije 27 godina, nama je bio najveći problem snimiti nešto, doći do fotki. Ono što je najbitnije, tako nam je tumačio čovjek koji je osnivač Lomexa bio i Nenad na tom predavanju, što treba činiti da bi danas čovjek se probio. Pa kao prvo vizualno, znači moramo imati fotke dobre, moramo imati video materijal, mi to sve možemo, ali ono što nam je dostupno, što nam je pri ruci, to nam nije toliko zanimljivo. Dakle, ja sam sad malo možda kao otišla negdje drugdje, ali zapravo ne. Trebamo svi mi, znači ne samo podržati sebe, da budemo vidljivi, kako sam rekla, i vizualno i glazbeno i tako dalje, nego bi trebali jako podržavati jedni druge na toj našoj ipak maloj etno sceni. Mi bismo trebali jednostavno raditi ono što rade u mainstreamu. Ne kažem da se trebamo biti glamurozni ili da moramo, ne znam, izmišljati neke priče. Sek ili skandale i to. Ma, mislim, ono, skandale i to. Nego jednostavno ono što doista iziskuje jako malo vremena, kao prvo na svim tim društvenim mrežama podržavati jedni druge, jer najvažnije, evo sad sam došla do cilja, nakon ovoliko puno rečenica, najvažnije bi bilo da informacija dođe do slušatelja, dakle da naša glazba dođe do slušatelja i neka informacija ako ima ljudi koji vole i znati o onome što slušaju. Da bi to bilo moguće, mi jednostavno se ne možemo osloniti na staromodne medije poput radija i novina, nego moramo stvarati sve to sami. Evo, to bi bio recimo jedan od mojih savjeta, pa sad da ja opet ne odem u širinu. Dakle, do it yourself i ajmo ono više pomagati jedni drugima. Od ovdje prisutnih svi su na, odnosno evo Nenad je stalno na društvenim mrežama, Emir također, i jednostavno taj krug ljudi treba proširiti. Da, ali slažem se s vama u jednom dijelu, ali s obzirom, drugi dio je opet moj dojam, s obzirom da ta dostupnost i preko društvenih mreža i preko raznih drugih kanala, saj muzike ima jako puno, i jako je teško doći do muzike. Može se dogoditi da ja napravim listu od 50 mojih najboljih world music albuma, moj kolega iz Bojan Đorđević iz Srbije napravi isto listu 50 albuma, a na njegovoj listi ima 15 albuma koja uopće nisam ni poslušao.
To je vrlo, to se lako dogodi jer ima puno toga. Ono što sam ja primijetio na nekoliko festivala koliko sam bio vani, da tamo ipak postoji taj, ajmo ga tako nazvati, poguranac izvođačima od drugih ljudi. Evo primjera radi, Anđela je spomenula Most, ovaj program, koji je stvarno dosta zanimljiv program za world music izvođače sa područja Balkana. Dunja i ja smo bili na festivalu Budapest Ritmo ove jeseni kada se taj program predstavljao i bili su, ne znam sa točno iz kojih država partneri, znam da su Mađari nositelji, da je iz Srbije Exit festival, iz Rumunjske, ne znam koji njihov grad, Europska predstavnica kulture 2021. ali taj od njih i tako bla bla. I nakon svega sam došao pitati glavne ljude, ok, program je namijenjen Hrvatskoj, mi možemo koristiti, kako to da nema niti jedna organizacija u Hrvatskoj, na što sam dobio odgovor, nismo imali s kime razgovarati. Kako to promijeniti? Ipak nam treba ja vama, ne znam, svima mislim, nama. Doista je jako žalosno, ali formirale su se jednostavno, ne znam kako da kažem, krugovi koji nas ne puštaju među svoje. Znači na radiju, na televiziji, svuda gdje se vrti lova, tamo nismo dobro došli. Mislim, ja sad doista imam jako dugogodišnje iskustvo i ne bih voljela sad okrenuti ovu temu na nešto negativno što nije, nego što je. Među svim tim ljudima naravno ima onih koji nas podržavaju, ali jako, jako teško je da se napravi, evo, da budemo toliko cool da nam nije potrebna neka dodatna reklama, nego da smo jednostavno cool. Ja samo mogu reći ovako, dakle, kad je krenuo prvi Etno Ambient album koji je potresao tada krugove koji jednostavno su htjeli nešto drugo, a ne samo tamburice i klape, nije trebalo nikakvog posebnog napora. Jednostavno, legend Lidija Bajuk i ja smo bili in nekoliko godina i bili smo jako traženi, jako emitirani, puno smo bili na televiziji svuda. Zašto, Emir, je bilo jedno od tvojih pitanja, zašto je to splasnulo? Vrlo jednostavno. Kad nešto se bilo gdje kod nas, na bilo kojem području, uspješno plasira, odmah dođu oni koji žele preoteti. Ti koji su došli i preotili Etno, zapravo nisu razumjeli suštinu toga. A radi se o tome da svi mi ovdje prisutni ne smatramo Etno samo kao glazbu, nego kao stil života. Dakle, to nije trka za novcem, to nije prestiž ili ne znam što, nego jednostavno puno još toga što se i vani smatra sastavnim dijelom općenito kad si ti u world musicu. Dakle, ti voliš prirodu, voliš ljude, voliš životinje i tako. Mislim, da sad sam opet malo opširno, ali eto, ja mogu samo reći da je prvi grozan, mislim, potez te grupe ljudi koji su htjeli preoteti Etno, na neki način jesu, to je prvi festival u Neumu. To je takva katastrofa bila da jednostavno mi svi, znači Lidija, Bajuk, Legend i ja, smo bili jedanput i nikad više. Da ne kažem zbog kojih sve razloga. Ali taj festival se nastavio puno godina,
I to su ljudi počeli poistovjećivati sa etnom. To nije za nas bio etno. Dakle, jedan od razloga je da je etno u prvobitnom značenju tradicijska glazba na neki novi način. To se proširilo na jako puno toga, nećete vjerovati, ali prije 95. godine riječ etno ne možete naći niti u knjigama, jako rijetko. Samo u knjigama koje se bave etnologijom. Poslije je ta riječ se ispostavila kao jako zgodna, ono etno, dva sloga i još dva lijepa vokala i to se sad primjenjuje široko, mislim, na sve živo. I prvobitno značenje etno kao tradicijska glazba na novi način, to je izgubilo taj smisao. I mi smo isto tako ono jednostavno pali u drugi plan jer nismo htjeli sudjelovati u takvom etnom i nismo htjeli, apsolutno smo odbijali da se to politizira. Evo, to su osnovni razlozi. Sjećam se tog festivala, nemam, ali bilo bi mi draže da ga se ne sjećam. Nenade, ti si svirao svukuda sa raznim bendovima, bilo je tu i kao rock zvijezda s Antenatom i kao etno bendova od Afiona sa Damirom Imamovićem i dalje, ali zanimljivo je da si sudjelovao i kao i sad si voditelj već nekoliko godina na raznim etno kampovima i Dunja također je prisutna tu, ali evo počet ću s tobom. Malo prije kad sam spomenuo da imam dojam da je u drugim državama ipak nekako malo to svoje bolje uređenije, jer ti imaš takav dojam i iskustvo tvoje oko toga, eto, ponajviše što se tiče tih etno kampova. Čekaj, pitanje jest? Pitanje je da usporediš, recimo, odnose gdje si vodio kampove i u tim državama prema etnu ili world musicu, tradicijskoj glazbi sa našom stvarnošću. Budući da sam se tu susretao sa polaznicima iz puno, puno zemalja, teško mi je, dakle, povući usporedbe sa puno zemalja, ali evo opet mogu se nekako, možda nikad nema smisla uspoređivati Hrvatsku i Švedsku u bilo čemu, ali nameće se ta usporedba jer je u Švedskoj puno je to zastupljenje. Ono što u Hrvatskoj definitivno fali je kako doći do znanja o tradicijskoj glazbi. Ne ovog, da, mislim, do znanja kojeg onda ti možeš dalje nadograđivati i, ajmo reći, do nekakve baze. U Švedskoj postoje razne institucije, one folk skole ili ne znam to što kako se zove, možeš studirati to na akademiji. Jako, jako je prisutna tradicijska glazba u svakodnevnom životu i danas i ide bok uz bok, da opet ponovim, u nekom žanrovskom suvremenom smislu jednako se tretira kao i ostala suvremena glazba. I ono, recimo, što je u Hrvatskoj svakako sam pojam tradicija može biti onak malo je triki pojam, jer se svakako vrlo lako može povezati sa nacionalizmom, što je, recimo, opet u Švedskoj, smiješno uspoređivati tu temu, te dvije zemlje, ali recimo nedavno je bio pri uzdizanju neke desne partije u Švedskoj, baš od strane tradicijskih glazbenika, tradicijske glazbene scene se pojavio pokret koji se zove Folk U, gdje su oni prekidali skupove te stranke, javne skupove, ne znam, govore, nemam pojma, su prekidali sa nekakvim intervencijama, sa svirkama, tako da je baš tradicijska glazba ovdje bila nešto potpuno suprotno nacionalizmu. Tako da je puno je razina gdje je to itekako različito, da ne pričamo o nekoj institucionalnoj potpori. Mojica spomenula Finsku, tu je recimo i Norveška, opet ja uspoređujem sa nordijskim zemljama, ne znam koje je smisla u tome, gdje recimo postoji fond
gdje bilo koji bend koji ide svirati van Norveške će dobiti putne troškove od nekakve, od nekakvog granta. Tako da, ali ono što je po meni najtužnije je to da ti zapravo jako teško ovdje dolaziš do znanja. Do znanja i iskustva u tradicijskoj glazbi, pogotovo ako si iz grada, ako nisi iz neke male sredine, a recimo to te zanima, izvini, ja sam završim, i onda ti je nekako jedini jedino sredstvo danas ti je internet, koji opet, dakle, jako upitno i u tome treba biti kritičan, naravno, uvijek prema informacijama koje dolaze s interneta, i to je ono što mene nekad malo smeta, da mislim smeta, pozdravljam svaki pokušaj, svaki novi bend, svaku inicijativu, ali mi se nekad čini da ljudi sa premalo znanja i iskustva nekako si sebe nazivaju etno glazbenicima. Sad sam možda bio malo prekritičan, ali hoću reći da mislim, super je, možemo pričati o kvantiteti i ovaj, koja je apsolutno dobra, da je što više to bolje, ali ne mora značiti da je svaki projekt kvalitetan. Tu sam pitao, htio sam te prekinuti, spominjao si nedostatak znanja, nedostatak stjecanja znanja. Da. Na kraju se sve to svodi na nasumične radionice, de facto. Ma da, i svodi se na osobnu motivaciju. Ono, ti ako baš zaista jako, jako želiš, možeš doći do znanja, ali ono, baš ti to treba onda jako, jako zanimati i nekako moraš uložiti puno energije i vremena u to. Evo, zanimljivo će biti čuti od Mojice, koja predava etnomuzikološke predmete, kako studenti reagiraju na tradicijsku glazbu, jel njih to uopće zanima, ili te samo lažu da ih zanima to što si stoga profesorica? Da, tako. Pa mislim, važno je imati na umu da za razliku od primjera u kojem je govorio sad Nena, da to su nordijske zemlje, na našim visokoškolskim, znači obrazovnim ustanovama gdje se podučava glazba i studira glazba, tradicijska glazba nikad nije, sve donedavno zapravo, a i to ću reći ću šta je tu drugačije, bila uključena na način na koji je u Švedskoj ili Finskoj. Ti u Švedskoj ili Finskoj možeš doći na akademiju i reći, evo ja sam sad, ne znam, došla sam iz ovog mjesta u Finskoj, moraš naravno proći prijemnik gdje moraš nas svirati dva neka tradicijska instrumenta, ali recimo programi inkluzivnosti na tim akademijama su takvi da ti možeš doći i reći, ja bih htio svirati arapski ud i oni će tebi naći instruktora i moći ćeš zapravo kroz svoj studij od 5 godina proći i više različitih instrumenta sa apsolutno ono infrastrukturom o kojoj, mislim, ni klasični glazbenici kod nas ne mogu sanjati. Tako da tu se stvarno teško uspoređivati. Naša muzička akademija u Zagrebu, a takav je slučaj i sa drugim akademijama u Hrvatskoj, je primjerna institucija na kojoj se podučava zapadnoevropska umjetnička glazba, odnosno klasična glazba. Tako da je tu tradicijska glazba uvijek neki mali dodatak i zanimljivo je da je ona dodatak samo za one studente koji se glazbom ne bave izvedbeno. Znači, ona je samo dio studija muzikologije gdje mi zapravo se bavimo istraživanjima tradicijske glazbe, a ne izvedbom. To se nešto malo promijenilo prije par godina kad smo mi napravili eksperimentalnu radionicu na kojoj su nam došli Noel Šuran i Jure Miloš, znači mladi glazbenici, i Joško Čala, taj etnomuzikolog, gdje smo zapravo išli eksperimentirati, vidjeti da li bi takva neka radionica uopće bila interesantna. Da li bi ljudi koji su odrasli u klasičnoj glazbi i koji nemaju veze s tom tradicijskom glazbom uopće mogli zatitrati na to. I dogodilo se nevjerojatna stvar, a to je da se osnovao ansambl u kojem su sve članice bile žene, to isto možda znakovito, ali koji je zapravo uspio doista postići ono, i slobodu i nekako se jako, jako približiti tom i to tim tipovima pjevanja koji ne prelaze lako znači uho, znači to su ove pjevanje u tjesnim intervalima, Dalmatinske zagore, nešto što nikad nije moglo sad postati dio
zabavne glazbe kao što je neki drugi mailosti su mogli, ali ovo nije. Znači nešto što se smatra da je jako teško zapravo i čak postoje neke te ono mistificirajuće teorije da niko ko nije rođen u tome ne može to pjevati. Može. I zanimljivo je da recimo međutim članicama tog ansambla su zapravo bili i ljudi sa studija muzikologije, ali i sa drugih odsjeka, znači neki ljudi koji, ne znam, su studenti bili tada flaute ili gitare ili tako, a tu su došli svirati. Tako da, ja mislim da interes sigurno postoji, ali ne postoje studijski program. Ono što mi imamo je od prošle godine, ja mislim, studij tambure. I to je prvi zapravo, ajmo ga nazvati, tradicijski instrument, međutim koji ne prati ovu liniju tradicijske glazbe u smislu nekakvih ruralnih tradicija, nego je to više jedna građanska tradicija, znači 20. stoljeća, 19. stoljeća i tamburaških orkestara velikih, znači po uzoru ko što ne znam, postoje orkestri balalajka u Rusiji i tome slično. Znači to nije taj pristup koji negdje baštine i tradicijski glazbenici, ja bih rekla dijelom i ljudi koji se onako malo više, kao što kaže Nenad, koji malo više zađu uopće u srč te glazbe, u smislu da razumiju kako ona ono organski funkcionira i kako s njom raditi. Da, evo, možemo pričati jako dugo, baš sam sa problematica, dosta smo već spričali toga, ovako neki zaključak ovog dijela, još ćemo jedan dio mali, da imamo super izvođače, ali da nam fali jedno potpora i medijska. Evo ja ću reći, ja kao novinar, evo, jedna medijska potpora kako je digla jedan segment. Sjetit ćemo se svi kad su čipkice nastupale na onom do posljednjeg zbora, kako se to zvalo. Sad, ono, nakon toga se probudio nekakav želja nekih djevojaka prije svega da pjevaju takvu vrstu glazbe i sada već postoji nekoliko zborova, tu postoji interes. A ja vjerujem da je baš situacija to da se bilo na HTV-u, da se pokazalo kako to može biti zanimljivo pjevati, da nije to, a moj navodne znakove staviti, seljački, ovaj, kako se često jeli, uzima ta tradicijska glazba, da je tu dosta pomoglo. Što se tiče institucija, eto, tu smo dosta toga, nismo dosta toga, ali realno situacija takva kakva je, teško se probiti. Evo, recimo, postoji ZAMP-ov natječaj za tradicijsku glazbu, gdje su potpore dobili isključivo folkloristički, ja mu ne znam koju riječ upotrijebiti, znači klape, kulturno-umjetnička društva i to. Znam nekoliko projekata urbane glazbe, vi ste dobili, eto, svaka čast, jedna od rijetkih, ali ja znam nekoliko projekata jako dobri koji su dobili neke druge grantove i čak institucije poput kulturnog doma Novom Zagrebu, kulturni centar Novom Zagrebu, koji nije uspio proći to. Znači, treća stvar koja nedostaje, ako ja eto, mogu reći, to taj prezentacija vani, i to ćemo sad, to je sad ovaj dio koji bih htio još, znači situacija da nam ipak treba ta odlazak na te velike sajmove, prije svega Vomex, koji nije jeftin i koji ne možemo tek tako mi, niko od nas iz džepa reći, idem ja na Vomex sutra, jer je to brat bratu, bez 400 eura ne može to ući unutra uopće, a sve ostale troškove zanemarimo, tu bez institucionalne potpore i pravog štanda ne možemo ni funkcionirati, ali zanimljivo je da onaj dio priče, znači prijem naše glazbe, meni se čini da u mojem kontaktu sa radijskim DJ-ima i producentima, jer sam dio te EBU organizacije koja okuplja radijske DJ-e iz cijele Europe, u posljednje vrijeme sve više i više dobro prolazi. Evo, Dunja, ti si također sa Nenadom vodite, i ti si voditeljica tih sudije još na etno radionicama i voditeljica si bila neki od njih i u doticaju si sa dosta glazbenika koji sviraju takvu glazbu van Hrvatske. Možete mi reći, pardon, ispričavam se, koji je njihov prijem naše glazbe? Je li to njima zanimljivo? Što im je zanimljivo? I jesu li oni to ikad prije mogli čuti prije nego što si ti rekla? Čini mi se da, ne, znači znam da im je zanimljivo, zapravo
vrlo često mi se desi da na tako nekim internacionalnim ili radionicama ili druženjima, okupljanjima, festivalima, da ljudi, moj dojem je nekako da kod nas postoji neki sram od te glazbe i da mnogi ljudi ne uspijevaju preći preko tog srama. Među strancima tog srama nema i oni reagiraju nekako puno neposrednije. I ne samo da postoji interes i da postoji nekakav ono, ne znam, valjda ta naša glazba zvuči malo i neobično, i to neobično na neke lude, zanimljive načine. Nego primjećujem isto tako da ti mladi ljudi zaista tu glazbu onda nastavljaju i svirati. Mislim, ja znam jako ono, dosta velik broj stranaca koji sviraju dobro, muziku Balkana. Uglavnom sad je to isto pitanje kao šta do njih dođe. Naprimjer, bugarska kola jako često sviraju, bosanska ne baš tako često. Iako mislim da bi čisto, ono, ako nije došlo do njih, naravno da ono, da ih onda ni ne znaju i da ih ne sviraju. Ali mislim da, taj interes postoji. Da, imaš pod pitanje. Znači, zanimanje za to postoji, tvoje reakcije kad ste bili tamo, znači kad prezentirate vaše pjesme, jer za one koji nisu upoznati, etno kampovi funkcioniraju tako da se uči kako? Uči se na engleskom peer-to-peer, odnosno jedni druge, polaznici kampa jedni druge uče tradicijsku glazbu svojih zemalja. Je li teško naučiti naše? Ma ne. To isto nekako, postoji neka fama o tome da je naš jezik težak, da je ono, da je naša muzika teška, zapravo ne. I sve se nekako, mislim, to su redovit, znači to su kampovi od 10 dana, gdje se sve uspije i usvojiti i poprimiti neki drugi umjetnički oblik u tom novom sastavu, s tim novim instrumentima koji možda nikad nisu svirali takvu muziku, sa pjevačima koji nikad to nisu pjevali. I mislim da, čini mi se čak baš što se pjevanja tiče, da upravo taj, ja sam nekako najviše, kad sam vodila radionice vani, najviše uspjeha i najviše nekako pozitivne energije imala upravo kad bismo radili pjesme iz tako Dalmatinske zagore i tih krajeva. Jer ne postoji nekakva umjetnička, umjetnički neki premaz i neka forma koju treba dosegnuti. Mislim, sa sedalinkama je puno teži, ja mislim, to u slučaju, jer kao postoji nekakav ono, neki stupanj koji treba doseći. Ali ovo je baš kao ta neka možda primitivnija muzika koju se može i izvikat, i tu su nekako ljudi zaista uživaju u tom vikanju, u tim jednostavnim tekstovima. Dunja, kako je vaš dojam, kako je vaše iskustvo sa prijemom naše glazbe od strane zapadnih, ajmo reći, stranih glazbenika, ali općenito ljudi? Pa mislim da jednostavno ono što je Nenad dotaknuo, da oni ljudi koji bi htjeli doći do informacija, da toga nema dovoljno. Ok, ti kažeš ne stigneš poslušati sve što dobiješ, međutim, ono što mi imamo, a što se može zapravo pratiti preko YouTube-a, to je premalo. I nekako čini mi se u neka bivša vremena, da tako kažem, puno su više ljudi znali iz ovih prostora, kako kažu, iz regije, o glazbi onih drugih. Evo, ja sam se susrela s tim da su me pitali iz naše susjedne zemlje kako sam uspjela pronaći tako veliki broj tužnih međimurskih pjesama, jer po njihovom međimurske pjesme su vesele. Mislim, to je ono, jednostavno za nas koji živimo toliko dugo na ovim prostorima,
pojam tuge, to je Međimurje. Eto, znači u susjednoj zemlji, evo i Srbije, i to znalci koji se bave etnoglazbom. To je jedna stvar. Zatim, evo druga reakcija, jedan od članova Transglobal World Music Chat je, dopisivala sam se s njim nakon što je naš ovaj album se našao na toj ljestvici, i isto tako izrazio čuđenje da nikad niti jednu od tih pjesama nije čuo i da je to potpuno drukčije od onog što je on smatrao da je hrvatska tradicijska glazba. Dakle, naše bogatstvo jednostavno nije dovoljno prisutno i zbog toga možda i nema tako dovoljno interesa za nas. Evo, to je moj dojam. A kako prihvaćaju? Da, jako sa zanimanjem, onda kad dođu do toga. Eto. Mojica, evo, slično pitanje. Tvoje iskustvo sa kolegama, tradicijska glazba Hrvatske, što je njima zanimljivo, što nije? Pa, ako govorim u istraživačkom smislu, onda negdje je bavljenje hrvatskom tradicijskom glazbom uglavnom bio neka stvar kojom su se bavili domaći etnomuzikolozi. Znači ovdje, znači u području istočne Europe, za razliku od nekih zapadnih zemalja, mi nismo imali tu tradiciju odlaska u neke druge daleke dijelove svijeta, istraživanja tamo. Tako da, i isto tako, znači najveći broj radova koji se tiču hrvatske tradicijske glazbe jesu nastali od domaćih istraživača na terenskim istraživanjima. Međutim, rekla bih da to je nekakav poznati dio repertoara. Mogu se recimo sjetiti iznimke jednog njemačkog etnomuzikologa koji je kasnije radio u Sjedinjenim Američkim Državama, koji je tamo negdje, mislim, 60-ih, 70-ih radio i zapravo i puno pisao o tradicijskom pjevanju u mjestu Gabela, to tiče, znači vrlo blizu Metkovića zapravo, i ta pjevanja u tjesnim intervalima, i zapravo velik dio svoje karijere se bavi upravo tim istraživanjima, i budući da je radio u jednoj važnoj instituciji, puno snimaka tamo napravio. Tako da, mislim, hrvatska tradicijska glazba sasvim sigurno među stranim etnomuzikolozima nije nepoznanica. Ali ipak možda više za one koji su sami istraživački bili vezani uz ovo područje, i da ih je put naveo baš ovdje. Uvijek je bilo nekih egzotičnih, ko što bi ja rekla da je u kontekstu world music, ako gledam u cilini, uvijek ima tih nekih egzotičnijih i privlačnijih. A to ide u valovima ipak. A? To ide u valovima, recimo. Sad je u world musicu ove godine in Grčka. Uskočilo mi još malo. Evo, lagano ćemo se približavati kraju. Evo, Nenadu, eto, slično pitanje, ali s jednom razlikom, ti si imao situaciju da si sa Sevdah Taktom Damira Imamovića imao podršku jedne velike izdavačke kuće. Koliko Glitter Beat Records konkretno, je li, da ih ne hvalimo previše, znamo svi šta je Glitter Beat Records. Sutra Chris Ekman u... Chris Ekman, ovdje, evo, točno. Ovaj, koliko takva podrška znači? I puno i malo. Znači puno svakako u nekakvom osjećaju priznanja, da si ono, ok, tu prisutan bok uz bok. Danas sam tri put rekao bok uz bok. Da si prisutan na nekoj zaista svjetskoj sceni. Mislim, Glitter Beat Records je 4 godine ili 5 godina za redom bila na Vomexu proglašena za najbolju izdavačku kuću. Tako da s te strane lijepo je doživjeti priznanje. Ja sam to tako doživio, tako čisto iz neke osobne razine. A iz neke iz poslovnog konteksta, opet ono, nije da ti da toliko koliko se neko možda, recimo, evo, sad si rekao, wow, izdali se za Glitter Beat Records, ok, ono, nije nam toliko toga donijelo, što je opet možda vezano i uz ovo što je Mojica rekla, znači, bilo je da nismo dovoljno egzotični, bilo je, ono, tipa, bilo je stvarno super recenzija u ono, eminentnim časopisima, portalima World Musica,
ali recimo nismo doživjeli koncertnu slavu kao, nemam pojma, Tamikres, na primjer. Evo sam, ili on je s njima surađivo, ili... Marković. Ili Marković. Ili, Boba Marković. Da, ili Marković. Ali dobro, sad tu je puno elemenata koji su na to utjecali, ali hoću reći da, ovaj, nije činjenica da si izdao za neku veliku kuću ne znači automatski uspjeh. A ovo drugo pitanje, znači nevezano za Glitter Beat, tvoj dojam kako, kako stranci doživljavaju našu glazbu tradicijski. Zanimljivo je to tebe pitati, pa, pošto si ti udaraljkaš, a znamo da hrvatska glazba... Hrvatska glazba vrvi ovaj, udaraljkaškim instrumentima. Zapravo jako teško je govoriti na to pitanje, jer kao što smo se bili dotaknuli, mislim da je, što je Dunja rekla, zaista je u Hrvatskoj ta regionalna različitost među glazbom ogromna i teško mi uopće govoriti, staviti pod isti koš šta je to hrvatska tradicijska glazba, ono, nemam pojma šta je to. Tako da mogu govoriti samo iz osnovnog iskustva, iz mojih koncertiranja po vani, po Europi i po svijetu, da je uglavnom ono... Super su reakcije, ali ovaj, teško mi je to povezati sa na toj razini hrvatska ili balkanska tradicijska glazba. Rekao bi da su dobre reakcije, ako ti se glazba svidi, su dobre reakcije. Da, jednostavno, to je to. A eventualno mogu, znači, paralela na etnokampovima gdje sudionici se susreću, znači mladi glazbenici, glazbenice, sa hrvatskom tradicijskom glazbom, da ovaj često ovaj a cappella izvedbe glasne, opet dakle ta glazba Dalmatinske Zagore, Like, možda bude najegzotičnija ako već pričamo. Znači to je, to je niša u kojem treba ići da zaprobit se van. Yes. Mi bi mogli, ja mislim, o ovome pričati još danima, više manje, ali ovaj, vrijeme je da lagano privodimo kraju. Načeli smo neke teme, mislim da smo ih samo načeli, ali dobro da smo ih načeli. Nadam se da smo bili koliko toliko zanimljivi. Hvala svima što ste došli. Hvala Dunji, Mojci, Nenadu, Dunji i Anđeli. Bog Anđela još jedan put. Bila je ovo tribina Tradicijska glazba Hrvatske i njen prijem u zapadnom svijetu. Neke velike zaključke nećemo raditi. Ja se nadam da će ovakvih događaja sličnih biti još, da se malo, kao što ste rekli, da se malo povežemo još više svi zajedno i da probamo nešto zajednički napraviti možda prema vani. A evo nešto što nismo najavili, a što sam uspio nagovoriti naše drage goste, glazbenike, ja sam zaboravio, je nekoliko pjesama usuho, Nenad i Dunja, kasnije i Dunja, dajte nam par minuta da se da izvadi Nenad svoj udaraljkaški instrument, ne znam šta si donio. Hvala vam još jedan put, evo nekoliko pjesama usuho hrvatske tradicije, pratite Močvarin program, evo prek sutra je prvi koncert nakon svega, Chris Ekman, sve to skupa dođite, pratite nas, pratite Vrelo zvuka, pratite sve zajedno. Još jedan put zahvaljujem svim gostima i publici, do nekog sljedećeg puta. Bog.